Dame i gospodo, uvaženi predstavnici medija, na početku hvala vam što ste se odazvali u ovolikom broju, što ste iskazali interes za našu sutrašnju konferenciju. Organizacijom ove konferencije Zaklada Hrvatskog državnog zavjeta, koja je politička zaklada Hrvatske demokratske zajednice, nastavlja otvarati društveno relevantne teme. Podsjetit ću vas samo na neke događaje koje smo držali tijekom prošle godine i ove, kojima smo htjeli ukazati na probleme u Republici Hrvatskoj, te pozvati na javni dijalog i predstavnike vlade, a oni su se, nažalost, oglušili na naše pozive. Podsjetit ću vas samo okrugli stolovi na temu Zakon o strateškim investicijskim projektima, Hrvatska jedina perspektiva članstva u Europskoj uniji, Hrvatsko poduzetništvo u Europskoj uniji, razvojni potencijali Dalmacije, izvršnost do blagostanja, nezaposlenost mladih u Republici Hrvatskoj, demografska obnova, temelj razvoja Hrvatske i Europe i sve hrvatski gospodarski forum. To su samo neke od tema koje smo otvarali tijekom prošle i ove godine. Veliko mi je zadovoljstvo što se sutrašnja konferencija organizira u suradnji s našom prijateljskom, sestrinskom, bavarskom, njemačkom zakladom Hans Zajedno. Među našim prioritetima su teme koje se tiču ekonomije. Današnja gospodarska situacija, kada pada sve što ne bi trebalo padati, a jedino što raste su dugovi, nezaposlenost, nameće investicije kao jednu od osnovnih razvojnih poluga. Veseli me što su sutra s nama i naši partneri i prijatelji iz inozemstva koji će nam prenijeti svoja dragocjena iskustva, ali i pružiti pogled iz drugog kuta gledanja na našu stvarnost i potencijale. Vjerujem da će konferencija iznijeti poruke koje će Hrvatskoj biti smjerokaz u daljem promišljanju gospodarske budućnosti. Koristim prigodu da vas sutra pozovem na našu konferenciju investicijskih potencijala Hrvatske i u Hotel Westin. Hvala vam za vas. Dobar dan još jednom, poštovani dame i gospodo, srdečno vas pozdravljam. Hvala vam na dolasku. Pa tri su ključna cilja zapravo sutrašnje investicijske konferencije koje smo nazvali investicijski potencijali Hrvatske. Prije svega prozboriti o tome zašto danas Hrvatska nije interesantna za ulaganje i za poslovanje, kako ju učiniti, naravno, interesantnom za investicije i za poduzetništvo, dakle prije svega za privatni kapital. Čut ćemo to naravno i od nas HDZ-ovaca, ali također i od domaćih stručnjaka, ali i međunarodnih gostiju. I ovdje moram samo reći, naravno, više prije svega govora o podršci privatnom sektoru, posebno srednjem malom poduzetništvu, posebno danas kada smo ušli, kada smo napokon punopravna članica Europske unije. Drugi bitan cilj je sutra prezentirati neke od ključnih strateških projekata kako vidi HDZ za našu zemlju. Dakle, sada kada smo napokon, kao što rekao, punopravna članica, onda se otvaraju i neke mogućnosti koje evidentno sadašnja vlada ne prepoznaje, a to je da prije svega naš geostrateški položaj, potencijal tog našeg položaja, sada kao punopravna članica Europske unije. Govorit ćemo o nizinskoj pruzi, rijeka Zagreb i povezivanju i sa središnjom i sa zapadnom Europom. Govorit ćemo o koridoru 10 i povezivanju zapravo željezničke i kroz kanal Dunav Sava Luke Vukovar, stavljanje zapravo i Luke Rijeka i Luke Vukovar i drugih morskih i jadranskih luka na kartu Europe i kartu svijeta, zato što ono što nas razlikuje od mnogih drugih članica i od svih zapravo članica Europske unije, to je činjenica da je Hrvatska jedina i mediteranska i podunavska zemlja, da smo, kad gledate kartu cijele Europe, ne samo Europske unije, zapravo središnje smješteni, a vrijeme je u 21. stoljeću više kao nikad novac. Ako znate da je 5 do 7 dana brži put za istovar bilo koje robe sa dalekog istoka ili izvoz iz središnje Europe, pa i dijelovi Njemačke kroz sjeverno-jadranske luke, onda znate da Hrvatska taj potencijal ima. I na kraju treća važna poruka, odnosno treći cilj je sutra razgovarati, naravno opet izraziti jasne stavove Hrvatske demokratske zajednice, kako to sve skupa isfinancirati. Dakle, znamo da nam je sada napokon, ako nam to ova vlada omogući, na raspolaganju financiranje iz EU fondova. I ono je naravno ograničeno, ali je izdašno i značajno. Dakle, posebno kad govorimo o željezničkoj infrastrukturi do 85%. Pa i za mnoge druge stvari. I zbog toga, evo, možda se dobro poklopilo, ali mislim da je važno da se poklopilo. Tražit ćemo u svakom slučaju nakon sutrašnje konferencije od aktualne vlade da uvrsti ove neke od strateških nacionalnih projekata u strateški okvir 2014-2020. koja napokon bi trebalo, taj okvir bi trebalo
I na kraju zaključno moram reći zapravo da kao i sve protekli dvije i nešto godine aktualne vlade razočarava vrlo ili zapravo je nevjerovatno da aktualna vlada nije našla za shodno. Ne samo pozvati na razgovor o toj perspektivi koja govori dakle, 2014-2020 i kako povlačiti fondove za što, u kojem će se smjeru država razvijati gdje nalazimo svoje potencijale, nego ne samo dakle, političke stranke, nego i socijalne partnere. Mislimo da je 7-godišnja perspektiva u svom slučaju jedan od dokumenata gdje bi svaka razumna, mudra vlada, bez obzira na to tko što o kome misli, pozvala sve na dijalog i očekujemo to dakle, da i ova vlada napravi, a ako ne, onda u svakom slučaju ćemo tražiti i gledati i razmišljamo o tome da napravimo na neki način alternativni strateški okvir sa strateškim projektima za Republiku Hrvatsku. Hvala. Poštovane dame i gospodo, sve vas još jednom pozdravljam u ime Hrvatske demokratske zajednice i Odbora za gospodarstvo HDZ-a. Kao što je Dejana najavila, koristim priliku najaviti i naše buduće planove, a to je čitav niz radionica i okruglih stolova koje planiramo organizirati za jesen, kao i jednu novu konferenciju na kojoj će biti prikazan i ostatak projekata koje HDZ priprema u katalogu projekata koji je u pripremi. I na toj konferenciji bit će više govora o ostatku projekata vezanih uz industrializaciju, uz energetiku i uz razvoj hrvatskog turizma. Također koristim priliku pozvati sve zainteresirane stručnjake, gospodarstvenike, poduzetnike iz Hrvatske i okruženja da slobodno dođu na ove naše konferencije, slobodno postave pitanja, uključe se u raspravu i diskusiju jer svima nama je zajednički cilj potaknuti hrvatsko gospodarstvo i hrvatsko poduzetništvo. Evo toliko od mene, hvala, stojim.